Došli u naš novi video. Evo, s nama je gospođa Teja Rosić. Ona je inače povjesničarka i kustos muzeja grada Crikvenice. I evo, sad će se gospođa malo ukratko predstaviti. Reći će nam najprije o zgradi gdje se nalazimo. To je inače vijećnica gradska. I evo, možete krenuti. Evo, dobrodošli u muzej grada Crikvenice. Mi smo jedan relativno mladi muzej koji postoji od 2008. godine, osnovao nas je grad Crikvenica sa namjerom da čuvamo, prikupljamo i prezentiramo povijest grada Crikvenice, znači ne samo Crikvenice, nego i Selca, Dramlja i Jadranova koji se nalaze unutar grada. Nalazimo se u zgradi stare gradske vijećnice, kako to Crikveničani zovu. Ova zgrada je napravljena prije 100 godina, kao znači zgrada u kojoj je trebalo biti smješten načelnik, uredi, a i sala gradske vijećnice. No, 2010. godine ona je dom muzeja grada Crikvenice. Zapravo mi zauzimamo samo prizemlje i prvi kat i nadamo se da ćemo se uskoro proširiti po cijeloj zgradi i tu napraviti jednu lijepu priču o povijesti našega grada. Vidim da tu imate neke karte i to. Pa šta te karte sad momentalno, što prikazuju ove? Inače imamo običaj da nakon svake izložbe vam ostane dosta nekakvih predmeta koji su bili dio te izložbe, ali nakon nje više nemaju svoju funkciju, pa imamo tako običaj ukrasiti naše uredske prostore. Ovdje se radi o dvije karte. Možda ova lijeva je malo zanimljivija jer pobliže prikazuje prostor Crikvenice. To je karta iz 17. stoljeća, znači njezina reprodukcija i uvećanje. Inače čuva se u Hrvatskom povijesnom muzeju u Zagrebu. Karta je povezana sa Pavlinskim samostanom u susjednom Novom Vinodolskom, ali Pavlini su djelovali i u samoj Crikvenici. Sutra, 14.8. obilježavamo dan grada Crikvenice, a to je zapravo događaj osnutka upravo tog Pavlinskog samostana. To je ovaj tu samostan. Danas smo baš bili unutra u crkvi i da, malo okolica smo prošetali. Da, danas je to zapravo župna crkva, a prostor bivšeg Pavlinskog samostana koji je ukinut u 18. stoljeću je kasnije bio je dječji dom, oporavilište za djecu, a sad od kraja 20. stoljeća je i hotel Kaštel. Tako da, ali ta povijesna lokacija je zapravo vrlo, vrlo važna za ovaj grad. Naime, upravo po toj crkvi na ušću Dubračine, posvećenoj Blaženoj Djevici Mariji, koja je 1412. znači ove godine 610 godina od osnutka samostana, poklonio je zapravo Pavlinima Nikola IV. Frankopan tu lokaciju i dao im je mnoge povlastice samom samostanu, od kojega je samostan dosta dobro živio nekoliko idućih stoljeća. No, ta lokacija je bila zapravo srž buduće Crikvenice koja se počinje razvijati negdje kroz 17. stoljeće. Naime, u okolici je bilo uvijek nekoliko zaselaka koji nisu bili baš skroz do mora i kada je postalo sigurnije živjeti uz more kroz 16. 17. stoljeće, ti zaselci u kojima su mahom živjeli ljudi okrenuti moru, znači ribari, počinju zapravo urbanistički oblikovati današnju Crikvenicu koja je dobila upravo po toj crkvi čiji je osnutak sutra obilježavamo ime. Znači Crikvenica dobila ime po crikvi jer mi u dijalektu čakavskom rečemo crikva, a ne trkva. Pa obično ti kao povijesni gradovi se obično kao građani u obliku nekakve zvijezde ili nešto. Primijetila sam da je Crikvenica isto tako nekako nastala u tom, recimo, ne znam, Karlovac je u obliku osmerokrake zvijezde nastao. Ne znam, recimo, sad ne znam kako je kod ostalih, ali imam takav dojam da je nekako, da uvijek se dođe od utrga, ono, pa je, otkud, mislim, koje god strane. Da, istina, svako primorsko mjesto je središte upravo luka, trg, odnosno placa oko koje se odvija najveća živost u gradu, trgovina, pretovar, robe. Tako je bilo isto i u Crikvenici. Znači, današnji gradski trg, odnosno luka, je srce ovoga grada. Iznad toga je crkva Svetoga Antona, kako bi se reklo u dijalektu, odnosno Antona Padovanskoga. Crikvenica nije planski nastala kao, na primjer, Karlovac. Ona je, njezin postanak je povezan zapravo više sa jednom
pučkom primorskom arhitekturom koja je dosta zbijeno su građene kuće oko tih malih uličica, kala. Tako da stari dio Crikvenice pokraj crkve Svetog Antona doista izgleda kao onako oni dalmatinski gradovi ili primori kako očekujemo kad dođemo iz kontinenta. No moram ovom prilikom spomenuti da na brdu iznad Crikvenice, znači na jednom brdu koji se zove Kotor iznad Crikvenice, da tu zapravo počinje povijest našega grada u naselju Kotor. Tamo je zapravo bila srednjovjekovna župa i stanovnici su nakon shvatili zapravo s vremenom da je puno jednostavnije živjeti uz more se počeo razvijati pomorski promet, trgovina, tako da se sve više naseljavaju bliže obali i tu zapravo počinje razvoj današnjeg našeg grada na ovom mjestu gdje se nalazi. A da se sad vratimo ovoj karti tu, drugoj. Ova karta je zapravo prikaz antičkog Ilirika. Dobro da ste to spomenuli jer zapravo Crikvenica je jako star grad. On ima svoje početke još u Rimskom carstvu i smatramo da je na prostoru današnje Crikvenice postojala jedna vojna postaja Ad Tures, koja je inače obilježena na ovoj karti. I taj Ad Tures se nalazi točno na pola puta između rijeke, tadašnje Tarsatike i Senije, dva velika važna grada tu u okolici. A Senija je današnji Senj. Današnji Senj, pretpostavljam. Tako da Ad Tures je prema arheološkim istraživanjima koja su se tu provodila definitivno bio na prostoru današnje Crikvenice. To je koja otprilike stoljeće negdje? To je prvo stoljeće nove ere kada je ta zapravo samo naselje nije još detektirano, ali znamo da je postojala nekropola, odnosno groblje. I znamo za jednu keramičarsku radionicu koja je jako dobro istražena tu na prostoru grada. Znači proizvodnja amfora, građevinske keramike, posuđe koje je trebalo za kuhanje i posluživanje hrane. I ta velika tvornica je tu osnovana na samom prelazu starog u novi vijek, nove ere. Tu slika, to vidim da prikazuje neku regatu, neku vrstu regate ili tako nešto. Pa evo, tu se možemo zapravo dotaknuti jedne suvremenijeg dijela povijesti grada, a to je zapravo krajem 19. stoljeća se događa ono po čemu je Crikvenica danas najprepoznatljivija, a to je turizam. Dakle, krajem 19. stoljeća lokacija uz more sa lijepim pješčanim plažama, blagom klimom, puno sunčanih sati je prepoznata od ljudi u Austro-Ugarskoj tadašnjoj monarhiji koji su odlučili ovdje početi graditi prve hotele i prva kupališta. Naravno, lokalno stanovništvo je bilo dosta iznenađeno sa tom nekakvom novom djelatnošću turizam. Ali vrlo brzo su se oni tome prilagodili, tako da su počeli graditi i vile, pansione, prve hotele. I to je taj turistički uzlet koji postoji sve do Prvog svjetskog rata. Ova fotografija konkretno prikazuje gradsko kupalište, odnosno plažu, pješčanu plažu po kojoj je Crikvenica poznata. I tu su ove dvije barke, one su vam inače služile za prijevoz turista, tako da su vam domaći ljudi opremili svoje barke, malo su ih uredili ljepše nego za ribarenje. I onda su nudili vožnje turistima. Ti ljudi su se zvali barkarioli jer su pokretali te barke i na jedra i vesla vozili turiste u panoramske vožnje. Danas kad se ljudi dođu, zapravo turisti u Crikvenicu, često odu brodom na izlete, ali evo nekad u prošlosti su se odlazilo barkom. A ova doto je, pretpostavljam, nekak povijesni grb? Da, to je stari povijesni grb Crikvenice, tu se vidi kaštel, to je onaj zapravo nekadašnji pavlinski samostan. Vidi se prova barke, vidi se most pokraj kaštela, možda ste ga uočili, jedan kameni most preko ušća Dubračine. Tako da su to nekakvi zaštitni simboli ovoga grada. Zašto barka? Barka jer su Crikveničani kroz povijest bili najčešće ribari. I bili su osim toga i zidari, građevinski radnici, ali posebno se volimo ponositi tom ribarskom povješću i djelovanjem braće Skomerža koji su zapravo unijeli inovacije u ribolov na Jadranu početkom 20. stoljeća, tako da su oni upravo bili Crikveničani. Evo, i Crikveničani su imali veliku ribarsku flotu sve do 50. godina 20. stoljeća. Mislim da, pretpostavljam sad, ne znam da li sam to ja nešto zamijenila ili ne, mislim da u Crikvenici postoji talasoterapija. Tako je, da. Znači,
Kako je to krenulo? To znači, samo lječilišta i to? Tako je, crkvenički turizam je upravo krenuo kao zdravstveni turizam. Znači ljudi još u prošlosti nisu toliko smatrali kupanjem u moru kao nekakvu blagodat zdravstvenu, nego uopće boravak uz more i udisanje toga zraka. Tako da je crkvenica upravo početak turizma. Ti prvi hoteli su ujedno bili i sanatoriji. Znači oni su imali... Nudili su bazene, različite za to vrijeme suvremene hidroterapije, ali pogotovo terapije za liječenje dišnih bolesti. I zato je Crikvenica zapravo počela kao sa tim lječilišnim turizmom, zdravstvenim. I onda se kasnije zapravo to nastavilo, tako da danas u Crikvenici djeluje ta bolnica, talasoterapija, koja je uglavnom usmjerena na liječenje tih dišnih bolesti. Znam, ja sam ja se liječila. Kao dijete astmu sam imala. Evo, pa možete nam sad ukratko reći o ovim dvijema izložbama što ćemo ići gledati? Pa je, evo, mi kao muzej baš nemamo dovoljno prostora za prikazati svu našu građu, ali jako često mijenjamo naše postave, odnosno izložbe. Imamo brojne povremene izložbe. Evo, ovo ljeto smo nekako odabrali dvije teme, znači prirodoslovlje nam je u prizemlju, bavi se temom mekušaca u podmorju Kvarnera. To je izložba koja je posebno zanimljiva djeci. Mogu vidjeti puno školjaka, mogu vidjeti priču ugroženoj periski. A na katu muzeja, ovdje gdje se sad nalazimo, pokraj naših kancelarija, je izložba o Viškoj bitci, najvećoj pomorskoj bitci 19. stoljeća na Jadranu. Evo, možemo krenuti sad što se tiče sa izložbom.